počinje drugi dio sezone Supersport HNL-a. Rijeka gostuje sutra u Gradskom vrtu. Tu će se valjda pokazati koliko su napravili, šta su doveli. Mislim da će valjda pobijediti. Taj protivnik koji je u subotu Osijek, dakle, uvijek nezgodan za nas, ali vjerujem u pozitivan rezultat, što znači ajde, neriješeno, pa možda čak i pobjeda. Ja iskreno očekujem najbolje rezultate, podržavam i mislim da svi trebamo biti uz naše dečke na velikim ekranima, tj. Na malim ekranima. Rijeka u posljednjih 5 utakmica nije zatresla mrežu domaćina. Mislim da će biti bolja jer tu su se napravile neke promjene, dobre po meni, i očekujem jedan dobar start. Jeste to možda i malo rano za reći, jer sam gledao samo jednu utakmicu, ali se vidi potpis trenera na jedan način. Za razliku od Radovića, Siniša Linić u prijateljskoj utakmici protiv Honveda nije vidio nikakve promjene. Vidio sam ekipu koja je igrala koji lani, vidio sam ekipu Mađara da su stvorili 2-3 100% šanse koje nisu iskoristili, Rijeka je iskoristila. I vidjet ćemo, opet govori, nadam se da je to tako, uvijek u prijateljskim utakmicama da se ne pobijedi, a kad krene prvenstvo da se dobije druga dimenzija, da se pobijedi, i to će biti veliki plus. A veliki plus su i novi igrači, od kojih se, kako kaže Radović, očekuje puno, više od onih u prvom dijelu sezone. Rijeka je veliki klub, znači, i taj igrač mora da mu bude čast što je došao u Rijeku da igra za Rijeku. Nadam se da će dobro doći. Vidim da su na transfer listi sad opet 5-6 igrača novih, jer Rijeka je stvarno prošle sezone uzimala koje kakve igrače koji nisu ispunili očekivanja. Nadam se da će ovi ispuniti, neka nova energija, evo, sa trenerom, koji je trenera jako poštujen i iz igračkih dana i pogotovo napravio puno uspjeha i s Goricom i u Bosni sa Zrinskim, tako da nadam se da će i ovdje napraviti isto tako. Utakmica protiv Osijeka igra se sutra u 15 sati u Gradskom vrtu.